Ćelavost je veliki muški problem. Kažu da su ćelavi ljudi bahati, agresivni, inzistiraju na sitnicama, isfrustrirani, vraćaju se 10 puta na istu temu, prekidaju sugovorka, mrski, čangrizavi, jednostavno naporni. Pa je li sve to istina? Naravno da je. Ćelav, a nikome ne šiše. Uvjerite se nakon nedjeljnog ručka. Joka, jesi li ti ikad imao svoju kuću? Ne. Ja sam ti rođeni proleter. Mama nas je uvijek odgajala u nekom radikalnom duhu. Bila je za kritiku svega postojećeg. Zato je završila u fašističkom logoru. Vrlo sam ponosan na nju. I Tarik Filipović u seriji Antuna Vrdoljaka Duga mračna noć. Samo na hrvatskoj televiziji Duga mračna noć. Meni nije bila ni duga, ni mračna i uvjeren sam da neće biti ni vama. I'm going to Harvard. Harvard Law School? Zaboravite sve što ste ikada čuli o plavušama i upoznajte Ellie Woods. Mondenu i privlačnu djevojku koja je odlučila srušiti predrasude. But I can tell you she is innocent. No what? He did leave a share tape in the pool house. U utorak na hrvatskoj televiziji Reese Witherspoon. Nose? And your boyfriend's name is Chuck. U velikom filmskom hitu, romantičnoj komediji You're free to go. Plavuša s Harvarda. Aliens come down to... On je propali hollywoodski producent, spreman učiniti baš sve za slavu. S grupom ilegalnih imigranata i pomahnitelom glumačkom zvijezdom još jednom će pokušati osvojiti publiku. Steve Martin i Eddie Murphy So hard to make love. You are dead. u odličnoj komediji Bowfinger, kralj Hollywooda. Poštovani gledatelji, dobro večer. U vijestima na drugom pogledajte. Finska vlada i službeno za odgodu pregovora Hrvatske i Evropske unije. U Hrvatskoj jeftinije odvjetničke tarife i usluge THT-a. Španjolska odala počast žrtvama terorističkog napada.
Finska se zauzima za odgodu otvaranja pregovora o pristupu Hrvatske u Europsku uniju. Odbor finske vlade zadužen za pitanje vanjske politike i službeno je priopćio kako smatra da Hrvatska nije ispunila uvjete. Za početak pregovora potrebna nam je jednoglasna potpora svih 25 članica. Slovačka će, čini se, biti jedna od zemalja koje će dignuti ruku za početak pregovora. Slovački premijer hrvatskom i kolegi Sanaderu u Bratislavi dao bezrezervnu potporu. Sanader je tom prigodom predložio utemeljenje novog tijela hrvatskih i europskih službi koje bi zajedno hvatalo gotovinu. Voditelja Europske komisije u Hrvatskoj, Vinen Bržea, novinari su pitali kako komentira optimizam premijera Sanadera. Odgovorio je da je njegov posao da bude optimističan, no trenutačno mišljenje Europske unije o početku pregovora nije najpovoljnije. Rekao je ipak i koju utješnu riječ. To je bio slučaj sa Slovačkom. Početak pregovora odgođen je za 2 godine, a Slovačka je primljena u Europsku uniju zajedno sa zemljama koje su počele s pregovorima 2 godine prije nje. Ako Hrvatska nastavi s reformama i pripremama za ulazak u Uniju, datum njezina ulaska može ostati isti. U samoj zemlji malo bolje vijesti. Što zbog pritiska države, što zbog dolaska konkurencije. THT snižava cijene. Konkretno, razgovor od minute i 1 sekunde. THT više neće moći naplaćivati kao razgovor od 2 minute. To će biti pojeftinjenje telefoniranja za gotovo 50%. THT je na ovaj pravedniji obračun prisilila država. Osim jeftinijeg telefoniranja, u pretplati je čak 60 besplatnih minuta razgovora, što otežava dolazak konkurencije. Prelazak na jeftinije telefoniranje moguće je od 1. svibnja ako zahtjev THT-u predate do 1. travnja. I odvjetnici su, vjerojatno zbog pritiska javnosti, snizili cijene. Sat odvjetničkih usluga smanjen je s 500 na 250 kuna. Upravni odbor odvjetničke komore kaže da time odvjetničke usluge želi učiniti dostupnijim građanstvu. Podsjetimo, odvjetnici su zadnji put mijenjali cijene u lipnju prošle godine, kada su sat svojeg rada povećali s 40 na 500 kuna. Vlada je Saboru pak uputila prijedlog povećanja poreza